Veliki pozdrav svima, danas ću vam pokažem kako da uradite ovaj diskretni smokey eye i ovaj make-up za sve prilike. Uživajte! Prvo ću naneti luk stečni puder u nijansi Natural Glamour i to tako što ću ga natačkati po licu, a zatim ću ga razmazati potezima od gore ka dole kako bi se išlo u smeru dlačica, kako bi puder delovao što prirodnije i kako se te dlačice ne bi podigle. S obzirom da želim da lice izgleda što prirodnije, neću ga onako kompletno konturisati, nego ću samo na nekim delovima staviti malo BB kreme u nijansi Medium i tako ću postići da lice ne bude kompletno u jednoj nijansi, nego će onako sasvim prirodno imati na pojedinim delovima onako malo tamnije nijanse, ali neće biti previše efektne. Zatim ću na kapke staviti bazu za senku za oči, s obzirom da su mi nokti porasli ne mogu da je stavim prstima kako je inače stavljam, zbog toga što tada izgleda najprirodnije, pa ću je naneti lagano četkicom. Iz palete Urban Skyline ću iskoristiti prvo odnosno belu boju kao i četkicu koja dolazi također uz tu paletu i naneću je preko cijelog kapka. Iz iste palete senki za oči ću iskoristiti senku broj 2 i pufnastom četkicom ću je naneti od sredine oka ka ivicama. A također senku broj 2 ću dodati ispod donje linije oka. Ponovo koristimo paletu Urban Skyline, ali ovog puta nijansu broj 3 i nanećemo je pufnastom četkicom u same ćoškove očiju, ali ovog puta ćemo je prevući polako ka sredini očiju, preko onog prevoja kapaka, odnosno udubljenja, kako ja to volim da kažem, i isti postupak ćemo ponoviti i na drugom oku. Nakon toga na same ćoškove očiju možete dodati i senku broj 3. A zatim ću naneti maskaru Big and Dunning i to tako što ću vrhove četkice okrenuti ka ćoškovima očiju i tako ću postići da maskara izgleda prirodnije i da trepavice izgledaju mnogo veće, a mnogo prirodnije. Također još jedan savjet kada stavljate maskaru jeste da mrdate četkicu levo-desno ili da mrdate glavu levo-desno kako bi se trepavice razdvojile. Zatim ću na podršnjake staviti tečni korektor u Fair nijansi i to tako što ću ga natapkati, a zatim ću ga prstima polako razmazati i to potezima od gore ka dole, a na delovima gdje ne mogu prstima, kao što je ispod trepavica, tu ću uzeti jednu tanku četkicu. Također korektor ću naneti na delovima gdje imam bubuljice, a razmazat ću ga tako što ću ga natapkati da bi izgledalo što prirodnije. Zatim ću uzeti Lux puder u kamenu kako bi natapkala praktično na delovima gdje mi se koža presijava kako bi izgledala prirodnije. I za sam kraj, naravno, moj omiljeni deo jeste svakako ruž. Pošto smo naglasili oči, ruž bi trebao da bude što više neutralniji, a ja sam odabrala mat ruž u nijansi Perfectly Nude. Dodavanje crne senke na ćoškovima očiju možete još više naglasiti oči, ali ja sam se odlučila za ovu neku diskretniju verziju smokey eyesa. U svakom slučaju hvala vam na gledanju i vidimo se u nekom sljedećem klipu. Bye!